Poštovani i dragi gledatelji, dobar dan. Ja sam Maja Kuzelj, vi gledate emisiju Zagrebački prsten. U današnjoj sam vam emisiji pripremila 6 priloga unutar kojih ćete doznati više o raznim gurmanskim delicijama i programima kojima si možete obogatiti ljeto ili unaprijediti sebe. Prije 19 godina izdana je kuharica s jelima u kojima je guštao ban Josip Jelačić. Kako iz Zaprešićkog pučkog otvorenog učilišta ističu, zbog njega je i postala antologijski dio hrvatske povijesti. Sve vezano uz nju nezaobilazni je dio hrvatske baštine. Željelo se kroz kuharske zapise koje su se bilježili generacijama, dopisivali, odbacivali, prepisivali, mijenjali promjenom žitelja dvorca i njihovih kuhara, pokazati onaj svakodnevni normalni život jedne obitelji. Novodvorska kuharica što se jelo u dvorima bana Josipa Jelačića po svemu je drugačija od klasičnih knjiga u kojima se nalaze pobrojani recepti. Naime, u njoj se mogu naći i razni zapisi koji svjedoče o određenim povijesnim događanjima i odražavaju ličnost same autorice Hanike Skurijeni. Ova je nespecifična kuharica već neko vrijeme među nama. To je kuharica koja nije baš niti nova. Ona je izdana još tamo 2001. godine, a napravljena je u suradnji grada sa Pučkim otvorenim učilištem. Većinu novodvorske kuharice zaokupljuju recepti koji se temelje na zapisima iz 6 kuharskih bilježnica Hanike Skurijeni. Naime, ona je svojedobno bila kuharica na imanju kod zadnje vlasnice i stanarke Novih Dvora iz obitelji Jelačić, grofice Anke Jelačić. Usto je bila i supruga poznatog hrvatskog slikara naive Matije Skurijenija. Na ovim se prostorima isprepliču velike priče. Zanimalo nas je zato što se to jelo u Jelačićevo doba. Postoji nekoliko jela koja su bila omiljena banu, poput juhe od krumpira, različitih pečenja, sladoleda na različite načine, ali isto tako jako puno zanimljivih slastica, ali morate uzeti dakle novodvorsku kuharicu i tako ćete najbolje moći dobiti dojam o tome što se jelo na Novim Dvorima. Kuharica skriva i fotografije predmeta iz novodvorske kuhinje, jelovnike, praktične savjete. S druge strane, pozornost privlače crtice iz svakodnevnog života koje svjedoče o danim vremenima i životu bana Josipa Jelačića. Evo primjera. Kako se skladištila hrana, kako izgleda dnevni meni koji se pripremao na dvoru i slično. Jako puno dobrih i odličnih recepata, a uz to slatkih zanimljivosti. Recepti iz sačuvanih bilježnica prilagođeni su današnjem vremenu i standardnom hrvatskom jeziku. Ovi pisani gastro dokazi nekadašnje kuhinje Jelačićevih Novih Dvora prilika su da se okušate u oživljavanju povijesti i probate delicije ovog kraja. Mi smo je odlučili malo približiti našim gostima i posjetiteljima i napraviti nešto jaču i veću promociju same kuharice, tako da ćemo u narednom periodu pripremati nekoliko jela upravo iz ove kuharice. Moći ćete kušati ta jela i na našim danima Jelačića u mjesecu listopadu, a nakon toga slijedi suradnja s lokalnim restoranima koji će nuditi neka jela koja možete pronaći ovdje u novodvorskoj kuharici. Odnedavno se ovaj novi suvenir grada Zaprešića može naći u turističko-informativnom centru turističke zajednice, u prizemlju muzeja Matije Skurijenija u Novim Dvorima. Vruća ljetna večer, iznenadni pljuskovi, nekoliko stand-up fora, razigrani plesni taktovi, sve je to obilježilo veselu atmosferu na prvom događaju Wine Mingle & Dine. Jedna od najljepših terasa grada Zagreba, ona Atrija restorana Stara Vura, bila je obasjena event lightom Goji Entertainmenta kao i ostala tehnička produkcija događanja od pozornice do razglasa. Pogledajte dijelić atmosfere. Brojni poduzetnici, glazbenici, sportaši i ostali uzvanici okupili su se prošli četvrtak na jednoj od najljepših terasa u Zagrebu, onoj u Atriju muzeja grada Zagreba, na događanju Wine Mingle & Dine. Hrana, vino i druženje. Nešto tako obično što je u ovim epidemiološki nepovoljnim vremenima i novom normalnom više nego potrebno. Ljudi žude za ovakvim okupljanjima, pa se Goji Entertainment odvažio na organizaciju prvog ovakvog susreta. Malo da animiramo ljude da izađu van iz svojih kuća i da se zabave na otvorene, može držati distanca, ima prostora, pa zašto ne malo se zabaviti. Goji Entertainment je agencija za pružanje usluga audiovizualne produkcije, tehničke podrške za konferencije i evente, usluge planiranja i organizacije događaja, kao i konzulting. Za Wine i Dine dio zadužen je bio kultni restoran Stara Vura, u koji Zagrepčani i turisti navraćaju već 20 godina, a prije 2,5 godine kompletno je renoviran.
Jedan od partnera je restoran Stara Vura koji je u prostoru Muzeja Grada Zagreba, pa je to nekakva slučajnost, ali prostor je predivan, atrij, mislim, vidite sami, vrlo onako rustikalan ambijent, onako jako, jako ugodan. Prostor restorana stari 400 godina i nalazi se na popisu spomenika kulture. Cijelu večer gosti su uživali u paleti gastrodelicija. Malo riblje specijalitete neke, malo salate od hobotnice, malo karpača, malo paštete, malo tih ribljih stvari. Ljubitelji mesa mogli su birati između raznih vrsta suhomesnatih proizvoda. Od samoborske salame, od salame sa bučinim sjevenka, na samoborske salame crne slavonske svinje i konjske salame. Uz te salame nudimo i domaće čvarke prešene i ono što je možda najzanimljivije, nudimo dvije vrste namaza, nudimo paštetu od crne slavonske svinje i namaz od crne slavonske svinje. Najviše se uživalo u nus produktima crne slavonske svinje. Prirodni ovitak koji možda nije na oko nešto, ajmo reći, prelijep kao neke druge salame, međutim, salama se suši duplo više, preko 60 dana, ali taj ovitak koji je sam po sebi dosta mastan daje posebnu slatkoću mesa. Ipak ljetnim večerima više odgovara lagana pašteta od crne slavonske svinje. Fina hrana ne može bez dobre kapljice, pa su se na događaju tako našla i vrsna vina. Pjenušac je od sorte Teran, autohtona istarska sorta, lagano ljetno osvježavajuće piće, finog perlanja, super kao aperitiv ili uz hladna predjela. Zatim imamo Malvaziju istarsku, opet autohtonu istarsku sortu. Došli smo s linijom laganih osvježavajućih pića koje su super za ljetna uživanja. Nakon toga roze, opet to je jedna kupaža sa sortom Teran, Merlot i Cabernetima. Prošle godine osvojila zlato u Francuskoj i uvršten je u top 5 svjetskih roze vina. Tako da je to bila velika čast kad si u svjetskoj kategoriji. To nam puno znači, time se volimo pohvaliti. I za kraj Terra Rossa, to je kupaža opet autohtonih sorti, Borgonja, Teran i Merlot. Lagano crno vino koje se čak može i ohladiti i uživati u ljetnom periodu. Za dobro raspoloženje okupljenih, odnosno onaj mingle deal, pobrinuo se popularni stand-up komičar Peđa Bajović. S druge strane, ovaj su događaj na viši nivo podigli Maja Bajamić s pratećim bendom, sastav Trio Quattro i Goji DJ. Događaj nije bio otvoren za javnost, već su prethodno podijeljene pozivnice, a jednu je dobio i poznati odbojkaški reprezentativac. Došao sam se podružiti sa ljudima, poduprijeti ovaj event, događanje, zato što treba ova industrija nastaviti ići dalje nakon korone i show must go on. Petrli nam je otkrio da su ga oduševili čvarci i da se najviše veseli stand-up nastupu jer nikad nije uživo sudjelovao u istom. S organizatorima smo se dotaknuli i neminovnog utjecaja pandemije koronavirusa. Nema javnih događanja, nema ni nas u stvari. Tako da evo, od trećeg mjeseca do sada ovo je praktički prvi ozbiljni event. Zato je Goji Entertainment poželio malo zanimirati naše klijente, sadašnje, buduće, bivše, agencije, medije, da se čuje da postoje dalje event, da se dalje nešto događa, da nije sve zamrlo zbog ove situacije sa nesretnim virusom. I nadam se da će to potaknuti malo ljude da iziđu iz svojih domova i da se zabave i da to sve cijela ta event industrija da krene nekakvi novi zamah da dobije. Prema oduševljenju svih okupljenih čini se da su organizatori uspjeli u svojem naumu. A ako ih epidemiološka situacija bude poslužila, na jesen nas očekuje još jedan Wine Mingle and Dine. Nakon višegodišnjih radionica u Zagrebu, osnivanja Foto Hrvatske i velike turneje od oko 40 radionica diljem Hrvatske i u susjednoj Bosni i Hercegovini, projekt Foto Radionica, koji je svojim opsegom i realizacijom jedinstven i dosad neviđen u Hrvatskoj, zasjao je i u gradu Zaprešiću. U sljedećim minutama doznajte o čemu je riječ i kako se možete uključiti. Prošli se tjedan u Zaprešiću održala fotoradionica Svijet u bojama, čijom je svečanom izložbom dodatno obilježena jubilarna sezona iste. 5 dana zaredom družili su se fotografi početnici i fotografi znalci. Najmlađi je polaznik imao 10 godina, a najstariji nešto više od 70.
Prvu je fotoradionicu voditeljica Sanja organizirala u Zagrebu za jedan manji krug poznatijih ljudi. S vremenom se priča razvijala i rasla, pa su supružnici Čurić odlučili spojiti fotografiju i turizam u zadivljujući projekt. Tako je 1. travnja 2016. godine osnovana Foto Hrvatska s ciljem unapređenja kvalitete života kroz osvještavanje kreativnih potencijala u nama i približavanje ljepota koje nas okružuju. I to u sklopu fotoedukacija, izleta i fotošetnje. Evo kako je bilo na početku. U prvoj sezoni smo ih napravili 40-ak, što je i nama bila prekrasna podrška i dalo nam snage da idemo dalje, da nastavimo dalje. Super su bile reakcije ljudi. Sjećam se jedne curice sa prve radionice u Selcima koja je rekla ovo moraju vidjeti sva djeca u Hrvatskoj, morate ići svuda, jer njoj je bilo drago da se kod nje na Braču događa tako nešto, da ne mora ići u Splitu, veliki grad, i to mi je super poruka da kad odemo i u manje mjesta da mogu nešto lijepo doživjeti. Gradovi, općine, centri za kulturu, pučka učilišta, turističke zajednice, svi su oni domaćini fotoradionica. Nakon sklapanja ugovora plakatima se održavanje radionice najavljuje na oglašivačkim pločama i društvenim mrežama. Sanja je kao glavna zadužena za foto dio iznijela poantu ovog fotoprojekta. Najbitnije je zapravo naučiti se što kvalitetnije koristiti alatom koji imaju, ali naravno i čuti što bi mogli da imaju bolji alat, pa onda neki od njih i požele kupiti bolju foto opremu. U teorijskom dijelu Sanja s polaznicima fotoradionice prolazi kroz osnove fotografije, jer nije isto kako se snimaju detalji, kako arhitektura, kako ljudi, kako priroda, kako panoramski široki kadrovi. Naučit će vas kako izbjeći greške koje nam se svima potkradaju. Svaki polaznik dobiva određene zadatke, oko 30 njih, a fotorješenja istih voditeljica će sa svakime prokomentirati i savjetovati kako dalje. Sve što vam je potrebno za sudjelovanje u fotoradionici jesu mobitel ili fotoaparat i dobra volja. Nakon teorije i prakse, radovi polaznika fotoradionice ostaju i dalje u opticaju. Na kraju se izabrane fotografije posjećenih mjesta prezentiraju na izložbi. To nije izostalo ni ovaj put u Zaprešiću. Bili smo tu po Novim dvorima dosta, bili smo na samoj šetnici jedan cijeli termin, bili smo tamo u spotu Klužnica, pa smo još malo i portrete ponovo vježbali u parku iza Novih dvora. Evo dojmova polaznika čiji su radovi izloženi u Novim dvorima. Super je organizirana radionica, tako da sam jako puno naučila od kadriranju, fokusiranju, postavkama, fotića, svega. Ono što je genijalno što smo naučili na radionici, dakle, je sama teorija, dakle, od one kompozicije, svjetla, fokusa, što ne smije spadati iz fotografije, što mora biti u fotografiji, a zapravo je odlično što čovjek stekne neko iskustvo. Mi smo 3 sata onako hodali, opuštali se i prepustili se samo objektivu i kameri i onome što je ispred nas. Evo, to me je naučilo. Malo onako strpljenje. Bilo je prekrasno, bilo je vrlo poučno, bilo je interesantno, bilo je dinamično. Našao se tu i Jurica kojem je ovo bila druga takva radionica, a koji je inače član jednog fotokluba. Nisam profesionalac, ali amater sa dužim stažem, tako da ne mogu reći, opet sam se nadogradio u nečemu. A s druge strane, opet makar i u komunikaciji. Svi su se polaznici složili da ih je ovo iskustvo dodatno obogatilo na više načina i najavili dolazak na sljedeće fotoradionice. Nakon Zaprešića fotoradionica ide dalje. Sanja i Nikola vas pozivaju da usporite korak, uočite ljepotu, pod stručnim vodstvom ovjekovječite trenutak, povežete se, družite i pokažete svoje radove. Eto prilike za uživanje i učenje. Grad Samobor kroz projekt Zajedno možemo naprijed vrijedan 1 milijun i nešto više od 190 000 kuna, a koji financira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda, zadnje je 2 godine uputio 40 nezaposlenih pripadnika podskupine korisnika prava na zajamčenu minimalnu naknadu u programe osposobljavanja, osnaživanja mekih vještina i mentoriranja. Na taj način povećana njihova mogućnost zapošljavanja. Nedavno je u dvorani Galerije Prica u Samoboru održana dodjela potvrda o završetku programa osposobljavanja u sklopu projekta Zajedno možemo naprijed. Riječ je o projektu koji se financira iz Europskog socijalnog fonda, a provodi se od rujna 2018. do rujna 2020. godine. Nositelj je grad Samobor, a partneri su Centar za socijalnu skrb, Pučko otvoreno učilište Samobor i Udruga Pozitiva. U sklopu projekta nezaposleni korisnici prava na zajamčenu minimalnu naknadu pohađaju različite programe.
Na ideju smo došli zapravo zbog centra koji ima određen broj korisnika minimalne zajamčene naknade, a s kojima se vidjelo da bi se moglo raditi, da bi zapravo se uključili u programe obrazovanja u Pučkom otvorenom učilištu, kako bi bili konkurentni na tržištu rada i bili bliže ostvarenju svojih vlastitih prihoda. Ovaj su put potvrde i uvjerenja dodijeljena polaznicima koji su završili program osposobljavanja za proizvođača, odnosno proizvođačicu i prerađivača, odnosno prerađivačicu ljekovitog i aromatičnog bilja. I zaista smo na njih ponosni, jer ne samo da su završili obrazovanje, nego su i jako uspješno položili svoj završni test. O samom nam je programu više otkrio jedan od polaznika. Učili smo dosta toga vezano uz samu sadnju i proizvodnju ljekovitog i aromatičnog bilja, s time da je gradivo bilo stvarno sveobuhvatno, odnosno morao si se stvarno potruditi da uložiš znanje i svoje kapacitete da bi to mogao spremiti. Gospodin Nenad se u ovom programu našao po preporuci. Rekla mi je bivša ravnateljica socijalne skrbi grada Samobora. Ona isto završila taj program i rekla je da je kvalitetan, da ga završim ako ništa drugo za svoju obitelj, da imam ovoga znanje o ljekovitom, aromatičnom i medonosnom bilju. Otkrio nam je i da je očekivao više prakse, a manje teorije. Bilo je suprotno, polaznici su trebali puno učiti. Ovu je priliku voditeljica projekta iskoristila da istakne kako društvo marginalizirane zaposlene korisnike prava na zajamčenu minimalnu naknadu, dok su s druge strane oni zainteresirani i sposobni. Zaključila je da društvo treba biti otvorenije prema njima. Puni su potencijala i samo ih treba neko malo povući, pružiti mu ruku i onda oni puno daju. Pučko otvoreno učilište Samobor neprestano radi na podizanju svijesti o važnosti cjeloživotnog obrazovanja. Pritom ne misle samo na nezaposlene, nego i na razvoj vlastitih znanja i vještina uopće. Svi znamo da se i tehnologija i općenito zahtjevi poslova sve više kompliciraju, traže od nas dosta nekih novih znanja i vještina koje možda na prethodnim formalnim verzijama obrazovanja nismo mogli, niti su možda tada i postojali da ih savladamo, a sada se već traže na novim radnim mjestima. Vojvoda je na kraju dodala da bi svi koji promišljaju o svojem životu trebali razmišljati i o cjeloživotnom obrazovanju. Načina za isto je više. U posljednje su vrijeme sve popularnije virtualne radionice koje su nerijetko i besplatne. Rad na sebi u svakom obliku može donijeti samo dobro. Samoborska škola džuda Judo klub Okami krenula je s ljetnim programom. Unatoč teškim vremenima za sport, Judo klub Okami trudi se da njihove aktivnosti ne prestanu i da aktivira sve dobne skupine sugrađana. Školski praznici mogu biti zabavni, a u prilogu koji slijedi možete doznati kako je nastao judo, što vam je potrebno od opreme kako biste se bavili istim i na koji se način u Judo klub Okami uključuju i roditelji. S ljetom je krenuo i ljetni program Judo kluba Okami. Ovaj klub djeluje na području Samobora i okolice od 2016. godine. Sve je krenulo tako što je trener Dubravko judu učio svoje tri kćeri, a 4 godine kasnije judo klub Okami broji više od 80 članova. Jedan dio, znači, su natjecatelji koji se baš bave sportskim dijelom džuda. Drugi su rekreativci koji jednostavno vole džudo i žele učiti ovoga tehnike bacanja, samoobranu. I treći dio zapravo su judo fitness, od najmanjih kikača pa do najstarijih, gdje vježbaju motoriku, kretanje, snagu i gimnastički malo dio što uključuje taj fitness oko džudaša. Judo je borilačka vještina i olimpijski sport nastao kao skup probranih tehnika iz jiu-jitsua. U Japanu je jiu-jitsu bilo zajedničko ime za sve borilačke vještine. Tada je osnivač juda Jigoro Kano odlučio uzeti ono najbolje od svakog stila i odbaciti nepotrebno. Tako je stvoren judo. Jeste li znali da je UNESCO proglasio judo najboljim sportom za djecu? Evo razloga. Motorički strašno pomaže. Isto izgrađuje se kroz judo i principi juda. Karakterno učimo da ako čak i izgubimo da se podignemo gore, da krenemo dalje, da ništa nije problem, to su samo prepreke, a beneficije juda to je od strane velim motoričkog znanja, kognitivnog znanja koje pomaže kod učenju, zato hoćemo da se što više djece bave, dođi kod naš klub,
neka uče zajedno, edukativno i pridruženo se. Gdje god su djeca uključena, gdje god mi djecu odgajamo na ovaj način, to je jako, jako dobro. Nisu prepušteni ulici, nisu ništa, ovdje su na kupu, znaju i mama i tata i trener i trenerica, svi znaju gdje su. Osim što se radi na zdravom sportskom načinu života i poboljšavanju psihofizičkog stanja, judo klub Okame prisustvuje lokalnim i internacionalnim natjecanjima. Natjecanje, znači, gledamo isto po godištima i gledamo po kilažama. Djeca već od U8 po U10, 12, 14, 16, pa mlađi kadeti, juniori, imamo mlađi seniori i veterane. Naravno da konstantan rad na sebi i pojavnost na velikom broju natjecanja donose rezultate. Od 11 državnih medalja što smo osvojili u 4 godine, preko 500 medalja ovoga što su i zlatne, brončane, srebrne, stvarno rastemo i stvaramo zavidne i vrhunske ovoga rezultate. Zanimalo nas je o kakvom je sportu riječ što se tiče financijskog aspekta, odnosno koliko je potrebno ulaganja. Za početak u vezi ulaganja dijete ili starija osoba može doći normalno u trenirici. Flašica vode, nekakve natikače, šlapice, zapravo jedna dobra volja da se pokrene. Nakon toga krene se sa nekakav judo gi ili kimono, gdje je za početak, pošto mi radimo dosta i hvatamo se za judo gi kimono, to su neki početnički, ajmo reći, ulaganja, nije toliko skupo. Posljedna razina dolazi gdje idemo na internacionalna nekakva događanja. To su onda malo specifični judo gijevi koji malo izustuje malo više cijene. Čini se da financijska ulaganja ovise o tome koliko daleko judaž želi ići, to jest hoće li se baviti judom rekreativno ili natjecateljski. Isto su za kamere televizije Zapad prokomentirali neki od roditelja. Vrlo razumno ulaganje, mislim da to većina si može danas priuštiti, jo? Pogotovo za ovu početničku razinu. A ako se zaljubi u ovaj sport do kraja, a vjerujem da hoće, onda neće biti problem ni financije, nekako ćemo se snaći. Tu nema velikog investicije, osim nekakve redovite mjesečne članarine. Ono što smo morali kupiti, to je bila jedino judo kimono, znači, i to je to što je relativno niski trošak ulaganja, onda su neke druge sportove. Gospodin Goran nam je otkrio da u Klinča selima, gdje živi sa svojim sinom i kćeri, nedostaje sportskih aktivnosti, pa su u potrazi za istima došli u Samobor. Prvo smo bili dole na sportskom plesu i onda smo naišli gore na judo klubu Kami, došli smo tu. Gledali smo par treninga kako se to sve odvija. Trener Dubravko ih je pustio da oni isto odrade, ajmo reći, bez obveze par termina. Ispalo je ono super. Trener Dubravko je u principu jedan vrhunski sportski profesionalac koji je jako entuzijastičan. Ja bih rekao u pozitivnom smislu reći pravi fanatik. To mi je jedna bilo. Dodao je i da su svi roditelji koji su upisali svoju djecu u judo klub Okami htjeli maknuti ih od elektroničkih uređaja, stvoriti im radnu obavezu i pružiti im nove razvojne mogućnosti. S njim se složila i gospođa Sanja, čiji je sin Leon pravi mali judaš. Mi smo razmišljali, naravno, kao i mnogi roditelji, da ga uključimo u neki sport. Prijatelj mu je trenirao judo i njegov djed je trenirao judo i onda smo se eto odlučili za judo. A na preporuku prijateljevih roditelja, to je jedan Dominik koji nažalost nije ovdje, došli smo u Okami. Leon se odmah oduševio, prvenstveno zbog toga što nema gužve pa se trener stigne baviti svakim djetetom. Iskoristili smo priliku da čujemo i njihov glas. Ana Vita, koliko se dugo već baviš judom? 5 godina. Kako si se uopće krenula time baviti? Moje sestre su me potegnule u judo. Reci, evo 5 godina je iza tebe, što si sve naučila, jesi li stekla kakva prijateljstva? Jesam, puno njih. I imam svoje najbolje prijateljice i tako dalje. Da vidimo tko mi je tu. Mislim da mi je tu najmlađi član judo kluba Okami. Kako se ti zoveš? Šimon. Šimon, koliko ti godina imaš? 6. 6 godina. Reci, 6 godina, a već si pravi frajer u judu. Kako si uopće došao ovdje? Pa, kad sam imao 4 godine. Kako si uopće čuo za judo? Kako si saznao za to? Jesi li možda preko prijatelja saznao ili ti mama rekla nešto? Ne.
Ne? Ne. A ovaj, kaj si naučio tu? Jesi stekao kakve prijatelje? Da. Uh-huh. Koliko prijatelja? Jesu ti sva ova djeca tu prijatelji? Da. Dobro. Da vidimo, tu mi je još jedan muški član kluba, čudo kluba Okami. Kako se ti zoveš? Leon. Leone, reci, koliko se ti dugo već baviš judom? Pa, ne znam točno, ali nekoliko mjeseca. Mm-hmm. Nekoliko mjeseci? Pa evo, šta si naučio unutar tih nekoliko mjeseci? Pa, naučio sam padati. Mm-hmm. Zašto je važno znati padati? Da se ne ozlijediš. Mm-hmm. Biliš pametno. A reci, jesi li našao tu kakve prijatelje? Da. Koliko prijatelja, kako se družiš s njima? Družite li se i izvan treninga? Pa da, znam je neko doći u park. Mm-hmm. Lijepo. Da vidimo tko mi je još tu. Evo malo jedna starija članica. Kako se ti zoveš? Nikolina. Mm-hmm. Nikolina, koliko se ti dugo baviš judom? Već se bavim 8 godina judom. Mm-hmm. Što si naučila unutar tih 8 godina? Pa jako puno, jako lijepo iskustvo. Ja sam jedna od... već dugo članica koja se dugo bavi judom i išla sam na jako puno turnira i jako je zabavno. Uh-huh. Puno je turnira onda iza tebe, pa jesi li osvojila kakvu medalju? Jako puno medalja. Koje? Zlatna, srebra, bronca, jako je bilo puno toga. Uh-huh. Što si naučila iz tih natjecanja i druženja sa ovom svom silnom djecom? Pa moramo biti pošteni prema našem protivniku i jako sam puno prijatelja, poznala, jako je zabavno. Što reći, ova djeca imaju usađene prave životne vrijednosti i mogu biti uzor mnogima. E, da ne zaboravimo, gospodin Goran je spomenuo još nešto. Mi smo se kao roditelji čak upisali na judo fitness, tako da imamo to dva puta tjedno i zadovoljni smo, u principu super zadovoljni. O treninzima za roditelje i ostalu odraslu ekipu trener Dubravko je rekao sljedeće. Imamo i veteransku sekciju, seniori i veterani, koji eto, možda su neki prije bili džudaši pa bi se ponovo vratili nazad, ali tu su malo zub vremena i koje ozljedice spriječili da se vrate, ali eto, potaknuli smo ih ponovo da se vrate. Neki su koji nikad nisu se bavili sportom, pa jednostavno prilagođeno je taj veteranski dio džuda za njih, gdje dosta ima tu zagrijavanja, gimnastički dio, malo motorike, da se pripreme za neke padove, ali polagano, sve tempirano. Potpredsjednik Samoborskog športskog saveza osvrnuo se na to da je riječ o mladom klubu koji je još u povojima i treba svu moguću pomoć. Koliko sam danas vidjel tu, prvi put sam kod njih ovdje, jer imam i svojih briga i organiziranje utrka i tak dalje. Pa onda tu sam naišao sam na neke ove tatamije koji su zlijepljeni s trakama i to, a ja to baš ne volim. Pa mislim da bi ipak neke trebalo pomoći na neki način, pa budemo probali vidjeti di smo i kaj smo i kak. S obzirom da oni stažiraju, sad su 4 godine u stažu, pa kad krenu, kad izađu iz staža pa dođu u normalno sufinanciranje, mislim da bude puno lakše i njima i sa... Za vrijeme cijelih školskih praznika traje ljetni program vježbanja. Naziv novog programa judo kluba Okami je Dovedi prijatelja i trenirajte zajedno. Riječ je o programu za zabavno aktivno judo ljeto u kojem ćete savladati osnove juda kao sporta i položiti program Samoborske škole juda. Cilj je djecu naučiti sve prirodne oblike kretanja, razvijati njihovu fleksibilnost, koordinaciju i ravnotežu kroz vježbe i judo igre. Osiguran je kvalitetan rad u novoj dvorani s licenciranim trenerima po najnovijim metodama primjerenim određenim dobnim skupinama. Judo kao aktivnost i sport poželjna je vrijednost za svako dijete, ali i odraslog čovjeka. Usprkos pogoršanju epidemiološke situacije, u Novim Dvorima je održano prvo kolo ovogodišnje Lige trčanja Zaprešić. Ista je nastala na inicijativu Helene Gleđe i Ante Živkovića, a u svrhu promocije sporta i zdravog života u Zaprešiću. Tradicija se nastavlja, a mi smo za vas otkrili po čemu je ovaj trkački spektakl drugačiji od drugih, tko sve dolazi u Zaprešić i kakve su nagrade. Prošli je petak, utrkom u Novim Dvorima krenula treća sezona Lige trčanja Zaprešić. U protekle se dvije sezone ova mini liga koja okuplja profesionalce, rekreativce i djecu pokazala kao pun pogodak. Pogotovo konceptom male kilometraže u prvoj utrci i s povećanjima do maksimalnih 5 km u završnoj petoj utrci.
Liga je inače poznata po tome kao i do sadašnjih prethodne dvije godine. Trčimo znači 5 kola na 5 različitih lokacija i 5 različitih dionica. Ove godine Liga krenula s najkraćom dionicom od 1500 metara u Novim Dvorima. Na Zaprešićkoj trkačkoj stazi našli su se trkači svih dobnih skupina i iz raznih mjesta. Razgovarali smo tako sa Zvonimirom koji se trčanjem počeo baviti pod stare dane. Ne dam se. Ovo zadovoljstvo za trčanje i prolazak kroz cilj. I trčanje nije lagano, samo je zadovoljstvo. Uvijek vam je teško koji god tempo izaberete, sporiji, brži, da letite, to nema nikakve veze. Uvijek je jednako teško. S druge strane, iz Slovenije već treću godinu zaredom u Zaprešić dolazi Borut, a kao glavni razlog navodi društvo. Sad smo se upoznali, novi prijatelji, dobre utrke su, tako da je sve super. Naletili smo i na pobjednicu prošle sezone koja nam je otkrila kako izgledaju njezini treninzi. Treniram svaki dan, jedan ili dva treninga, uz to još igram tenis i teretana. Prvo je kolo završilo zanimljivim finišem u okviru kojeg su prva tri dečka trčala sekundu sporije od rekorda staze, dok je Tea Faber oborila svoj rekord staze i postavila novi. U top 5 muške utrke našao se i Ivan iz atletskog kluba Fit Zaprešić, a koji je o pobjedničkom osjećaju rekao sljedeće. Lijep i uvijek ugodan osjećaj biti prvi, makar bitno je samo sudjelovati, a pobjeda je ono dio uspjeha koji se dobije kroz godine. Nisu u pitanju samo utrke za odrasle. Margot iz Zaprešića već 6 godina sudjeluje u dječjim utrkama, a na bavljanje ovim sportom potaknula ju je bliska osoba. A moja teta, koja je poznata atletičarka, ona je rekla da ću ja biti jednog dana uspješna kao i ona, pa sam htjela probati. U svakom su kolu osigurane nagrade sponzora za najbržih tri u svakoj kategoriji, a ukupne pobjednike uz nagrade sponzora i prijelazni pehar očekuju i novčane nagrade. Evo gdje će se i koliko trčati u nadolazećem vremenu. Iduće kolo nas čeka idući petak, Lužnica 2 km, onda je znači 3 km Pušća, 4 km Westgate i završno kolo nas čeka od 5 km na jezeru Zajarki. Iako je recentna epidemiološka situacija utjecala i na sportska događanja, atletičari su odlučili nastaviti promovirati rekreaciju i zdrav život. Tradicionalna Liga trčanja Zaprešić našla je svoje mjesto u ovoj za sve teškoj godini. Dragi gledatelji, bila je to još jedna emisija Zagrebački prsten. Vjerujem da vas je današnja epizoda nagnala da se bacite u kulinarske avanture ili radite na sebi na neki drugi način. Lijep pozdrav do sljedeće emisije.